Dobro vam jutro, upravo tako, mi smo u gradu Kasvu, evo noć je mirna bila, jutro je mirno, vremenske prilike su se smirile, međutim isto je dosta hladno, tako da sam se ja smjestila unutra, ono sasvim mi je dobro. Inače u unutarnjim prostorijama možete svašta raditi, mi za vas imamo jedan prijedlog i odvija se pod geslom Budi aktivan, budi upoznat. Riječ je naime o novoj ponudi gradske knjižnice Rijeka kojom se informatički opismenjuju srednjoškolci viših razreda. Riječ je o dvije potpuno besplatne radionice koje će se odvijati u dječjem odjelu Stribor i onda će srednjoškolci znati kako koristiti i online knjižnice i online rječnike. Možda danas je doista vrlo lako doći do informacija, doći do citata samo ako želite učiti, a lako je doći i do isprava. Sve ćete reći o čemu ona priča, znamo koliko je teško čekati u redu za šalterom MUP-a, međutim, ja se nalazim kraj nečega što se naziva kofer, mobilni kofer MUP-a i mi smo sad u prostorijama grada Kasa. O čemu se radi? Reći će nam iz MUP-a također Dubravka Kukoč-Piljak. Dobro vam jutro. Što je ovo? Dobro jutro. To je prijenosni šalter s opremom za obavljanje upravnih poslova, projekt Ministarstva unutarnjih poslova. I građani na taj način mogu podnijeti zahtjev za osobnu iskaznicu, putovnicu, mogu podnijeti zahtjev za vozačku dozvolu, mogu izvršiti registraciju motornog vozila, prijaviti, odnosno odjaviti prebivalište i boravište građana. Znači, dovoljno je samo da dođu ovdje kod vas i da zapravo ne moraju otići u sjedište MUP-a u Rijeku, je li tako? Tako je. Policijska uprava ima na korištenju jedan prijenosni šalter kojim će se izlaziti u susjedstvo sred starijim i nemoćnim osobama, teško bolesnim osobama i osobama s invaliditetom. Ovaj kofer sada putuje dalje i po drugim gradovima u Županiji, je li tako? To je kofer koji je na korištenju policijskoj upravi Primorsko-goranskoj, a inače imamo u tijeku izrada plana gdje će obilaziti druge jedinice lokalne samouprave. Ja mislim da to jako dođe dobro građanima Kasva. Evo s nama je gradonačelnik Kasva Ivica Lukanović. Dobro jutro. Što to znači za vas? Pa ja mislim da je ovo jedna izuzetna nadogradnja na i onako dobre usluge koje, evo, kod nas u Kastvu, vjerujem i diljem Hrvatske, Ministarstvo unutarnjih poslova pruža našim građanima. Mi zaista divno surađujemo s njima. Ovo je stvarno bilo za mene jedno lijepo iznenađenje, jer tako ima starijih ljudi kojima je zaista teško čekati u redovima. Nove tehnologije, hvala vam lijepo, doista olakšavaju život. Možemo zapravo samo još pozvati stanovnike Kastva da dođu od koliko do koliko? Od 9, pa, čini mi se, već da, mogu doći. 9 sati svako jutro, inače utorak je, danas radimo do 5, mm-hmm. Tako da ova usluga je, evo, svima u prilici da je realiziraju bez većih poteškoća. Hvala vam lijepo, čuli ste svi koji ste blizu nas, dođite vrlo brzo. A mi moramo požuriti negdje tamo na drugi dio grada, sve do Vežice, vidjeti kako funkcionira škola koja uopće nema knjiga. Zamjenjuju ih tableti. I tekako na tragu svega ovoga o čemu ste govorili, slušamo o ovim kozmetičkim promjenama, ovdje se nikako nisu dogodile kozmetičke, već one prave promjene. Prije 3 godine kada su iz ove škole nestale knjige i kad su uvedeni ovakvi tableti. Anita, što se sada događa? Vi ste na satu zemljopisa 6C, je li tako? Da. Što sad radiš? Uspoređujem kartu, slijepu kartu sa kartom u Atlasu. Uh-huh. Dakle, knjiga nemaš, za sve ti služi tablet, je li tako? Kako ti je to bilo kad si krenula na tablet? Je li ti se više... Da, više. Je lakše? Da. Lakše je. Da. Što kažu drugi iz drugih škola, ili ti zavide? Da, pa govore kao blago vam se i tako. Međutim, o čemu se tu radi? Kako ste vi uopće došli na ideju da izbacite da tako nešto revolucionarno zapravo uvedete? Profesorica informatike Loredana Zima. Zima Karnelić. Pa evo, prije 3 godine krenuli smo u jednom osmom razredu kada je škola kupila učiteljima i učenicima iPade za nastavu. Vrlo brzo smo uvidjeli da smo na dobrom putu jer su učenici bili puno aktivniji u nastavi, imali su veću motivaciju za učenje, a samim time i bolje ocjene.
Obzirom da škola nije bila u mogućnosti kupiti iPade svima, u projekt smo uključili roditelje koji u petom razredu mogu odlučiti žele li da njihova djeca rade s iPadima u nastavi, tako da kupuju iPad umjesto udžbenika koje dobivaju u digitalnom obliku na iPadu. Oni kupuju udžbenike svejedno, ali ti su udžbenici na digitalnom obliku. Naravno, roditelji su prepoznali vrijednost projekta jer žele ulagati u suvremeno obrazovanje svoje djece, tako da mi sada imamo 6 razrednih odjela, 1, 5, 3, 6 i 2, 7 razreda koji rade s iPadima u nastavi. Kako to izgleda? Zapravo moramo malo pojasniti. Pišu li ta djeca? Da li se tu zanemaruje onda pisanje? Najčešće zapravo ljudi misle da smo mi izbacili bilježnice da djeca ne pišu. To naravno nije točno. Mi nismo ništa izbacili, mi smo samo obogatili nastavu i to na najbolji mogući način, a to je da smo je prilagodili učeniku današnjice. Mislim da smo svi svjesni koliko se djeca vješto koriste s tehnologijom. Ne znam jesmo li svjesni koliko ih je i potrebno educirati u korištenju tehnologije, tako da je ovaj način rada itekako... Pretpostavljam, oni onda vrlo lako dolaze do svih mogućih informacija koje možda druga djeca iz drugih škola imaju poteškoća. iPad u nastavi, osim što ima jako puno edukativnih aplikacija koje su besplatne, ako ne besplatne, jako mala je cijena, škola kupuje aplikacije, rječnike, imaju udžbenike sa mnoštvom slika, video materijala, galerija, i ono što je jako važno da djeca po prvi puta mogu fotografirati, snimiti svoj glas, zvuk, video, sve to objediniti u jednu prezentaciju. Učiteljima se nastava mijenja jer mogu organizirati nastavu koja ima puno više istraživanja, grupnog rada. Međutim, vi se doista ovdje možete pohvaliti, vi ste prva škola u Hrvatskoj koja ovako nešto uvela. Druga škola u Europi, ravnateljica Violeta Nikolić, vi ste se vratili upravo iz Londona, tamo ste predstavili svoje dostignuća IT obrazovanju. Mi smo, znači, ove godine u siječnju bili na British Education Technology and Teachers, to je najveći kongres IT tehnologije u obrazovanju, i stali bok u bok sa svim vizionarima koji su nam govorili o obrazovanju, IT obrazovanju, a u stvari mi smo sad bili ti predavači. Ono što je isto jako važno, dobro smo u stvari imali smo predavanje iPad u svim predmetima i dvorana je i na naše neočekivano bila prepuna, ljudi su čak i stajali, pogotovo bilo jako puno ljudi iz Skandinavije koji su prošle godine u Norveškoj imali iPade za svu djecu do 12 godina. To je doista nešto. Ja samo još htjela reći da naše predavanje je prepoznalo Ministarstvo znanosti i obrazovanja, koje nam je dalo pokroviteljstvo i sufinanciranje, a u stvari to je samo jedan dokaz da će obrazovanje ići krenuti prema boljem. Mislim da doista imaju razloga da vam daju podršku. Mi samo odavde možemo poželjeti da se ovako nešto uvede u ostale hrvatske škole. Ja mislim da će učenici biti presretni.